I u to vrijeme sam bila jedina žena u Hrvatskoj koja je dobila Porin kao jazz kompozitor. A nagrada status je isto zanimljiva zato što sam je dobila tad u to vrijeme. Nije postojala kategorija u jazz glazbi za vokal ili glas. I ja sam je dobila u stvari kao vokalni instrumentalist. Bila sam u kategoriji sa instrumentalistima, ili koji su, 12 nas je bilo, ja mislim, u toj kategoriji. I evo, ja sam stvarno preponosna ono da sam uspjela među tim vrsnim jazz glazbenicima baš osvojiti tu nagradu od struke. Ali dobro, nekako ja sam uvijek smatrala da je vrhunski vokal jednak vrhunskom vrhunskom instrumentalistu, jer i glas treba znati svirat da bi to bilo, jeli, kako treba, pogotovo u jazz glazbi.